Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Za Korbanom. Naš gost danas je sisačko-moslavački župan, gospodin Ivo Žinić. Župane, dobrodošli. Hvala vam lijepa i lijep pozdrav svim gledateljima Mreže TV. Župane, ja bih odmah počela s aktualnom tematikom, a vezanom uz koronavirus. Rezultati su na području naše županije posljednjih dana i duže na koncu vremena jako dobri. Moram evo odmah izraziti veliko zadovoljstvo sa stanjem u našoj županiji, ali evo i sa stanjem u cijeloj Hrvatskoj, gdje je doista napravljen veliki posao. Sve mjere i sve ono što je prije svega poduzela naša vlada, naš premijer, nacionalni stožer, pa svi stožeri civilne zaštite na nižim razinama, od županijskih pa od lokalnih stožera, odradili su veliki posao. Zahvaljujući i našim stanovnicima, dakle žiteljima ove županije, koji su doista se odgovorno ponašali u većini slučajeva. Imamo i pojedinačnih slučajeva koji su kršili određene odredbe, ali nisu utjecali na stanje, možemo reći općenito, dobro stanje u ovoj županiji. Znamo da je u županiji bilo zaraženo ukupno 39 osoba, dakle pozitivnih, na COVID-19, od toga je 34 iz ove županije, ostatak je iz drugih županija, dakle oni koji su se zatekli na području naše županije. I ovog trena imamo 4 pozitivne osobe. Očekujemo da bi već do kraja tjedna, do vikenda, to se smanjilo, jer pomalo i ovima pozitivnima ističe taj rok od 2, odnosno 3 tjedna, kada će biti izvršeno testiranje 2 puta, da budu negativni, i vjerujem da ćemo vrlo brzo dostati na jednoj osobi. Ova jedna osoba je sa onog famoznog leta iz Frankfurta, koji je bio u onom avionu, dakle nije imao bliske kontakte s nikim u županiji, i evo stanje je doista povoljno. Ono što svakako želim ovdje istaknuti, ali i zahvaliti prije svega medicinskom osoblju, oni koji su bili na prvoj crti obrane, jer doista je to bila prva crta. Sada, nakon 2 mjeseca, kada smo malo odahnuli, možemo reći, a nije to bilo ništa. Vjerujte, ne smijemo tako razgovarati. Ovo je doista velika opasnost bila za našu državu, za cijelo čovječanstvo, a vidimo koji problemi su još uvijek prisutni u svijetu, u Americi, u Rusiji, pa Engleskoj, Južna Amerika, Brazilu, gdje broj pozitivnih raste bez obzira na klimatske uvjete. Dakle, COVID-19 je itekako velika opasnost, još uvijek nepoznata, za tu bolest nema lijeka, za taj virus. Jedina borba je odgovornost sviju nas, poštivanje određenih mjera. Na vrijeme se krenulo s time i odrađen veliki posao. Ono što još posebno želim ovdje reći, u našoj županiji nije došlo do proboja virusa u naše zdravstvene ustanove, u bolnice, domove zdravlja, nije došlo do ugrožavanja, dakle, zdravstvenog sustava, jer to da se dogodi, kao u Italiji što se dogodio kad je virus probio u zdravstveni sustav, onda nastaju problemi. Također, u našim domovima umirovljenika nije bilo pozitivni. Nije to bilo jednostavno. Reći ću vam samo izjave naših ravnateljica domova zdravlja, koje su rekle da je ovo za njih teže bilo nego za vrijeme Domovinskog rata. Su živjele s tolikim pritiskom, stresom, jer svaka temperatura od korisnika ili djelatnika doma je bio veliki stres. Dakle, to je bio veliki stres, pa pogotovo kad se uzmu uzorci, odu na testiranje, da li će biti pozitivni ili negativni. Nikome nije bilo lako, evo svima zahvaljujem. S te strane, dakle, najveća zahvala, dakle, našoj općoj bolnici, našem ravnatelju Dujmenoviću, naravno tu je doktorica Tonka Jozić-Novinc kao voditeljica odjela infektologije, koja je doista hrabro sa svojim ljudima odradila veliki posao. Ali ne manje značajni su svi liječnici, svi, dakle, doktori koji su tu bili prisutni. Svakako velika zahvala i našem stožeru civilne zaštite, svima koji su sudjelovali, dakle, od zdravstvenih djelatnika, od djelatnika policije, načelniku policijske uprave, vatrogascima, Crvenom križu,
Gorskoj službi spašavanja, svi koji su uključeni u ovaj stožer, zaista dali su svoj doprinos. Naravno, još jedan put hvala svim stanovnicima koji se odgovorno ponašali. Oni koji nisu odgovorni, evo je bilo tu i određenih sankcija, ali stanje je doista sada povoljno. Naravno, život prije korone i poslije korone neće biti isti. Upravo sam htjela nastaviti s tim, često to spominjete, da život prije korone i poslije korone neće biti isti. Stoga ste vi poduzeli određene korake da bi se pojačala i mjere dezinfekcije za koje smo vidjeli koliko ulogu ima u ovoj epidemiji. Cijeli niz projekata, dva iznimno važna projekta, jedan, to smo već pričali s onim robotom u Sisačkoj bolnici, međutim, evo, i prvi u Hrvatskoj projekt dezinfekcije ozonom. Bili smo u Topuskom, vidjeli smo što se radi. Vidjeli ste što radimo. Mi u županiji nikada nismo čekali gotova rješenja. Dakle, naš princip rada je i prvi tren kad je krenulo sa COVID-om, sa koronom, u Hrvatskoj kad je došao prvi zaraženi, nismo čekali. Mi smo već u siječnju formirali krizni stožer za borbu protiv korone. Nismo to išli u javnosti, jer naravno da smo tada izašli u javnost s time, bili bi smijavani, rekli bi, evo što ovi opet rade. Tog trena, dakle, ja sam okupio čitav tim svojih suradnika, gdje smo rekli, ova borba neće biti jednostavna. Koliko će ona trajati, ne znamo. Da li će to biti mjesec, dva, tri, šest mjeseci ili godinu dana. Nitko to nije tog trena znao. Idemo se dobro pripremiti, idemo odmah vidjeti što poslije korone, vjerujte, idemo napraviti strategiju, napraviti nekoliko modela na koji način ćemo se mi ponašati poslije korone. I svakako jedna od velikih stvari je bilo, a i sada, i u budućnosti će biti dezinfekcija svega. Dakle, od prostora, od odjeće, od ljudi, od predmeta, svih mogućih. Trenutni sustavi, odnosno modeli i načini dezinfekcije su poznati, klasični modeli, dakle određenim preparatima, špricanjem, brisanjem i tako dalje, koji su poznati, koje smo i prije upotrebljavali, po meni nisu dostatni da možemo garantirati sigurnost i odmah smo pronalazili nova rješenja. Prva naša bolnica je, zajedno smo to dogovorili, da dovedemo robota upravo u naš odjel infektologije gdje su pozitivni na COVID-19 kako bi dali dodatnu još sigurnost svima onima koji rade. Ova virus nije vidljiv. Dakle, ko će garantirati da je nešto sigurno ili nije? Dakle, taj robot koji radi na bazi ultravioletnih zraka uništava, dakle, sve viruse i bakterije, gotovo 100%. To je najdjelotvornije, taj sustav je itekako skup, ali nismo čekali, nego je uveli takav sustav. Vidjeli smo da to nije dovoljno. Ne možemo imati 20-50 robota u bolnici, moramo pronaći neke druge modele. Sva sreća, na području naše županije, odnosno u gradu Sisku, imamo jednu malu tvrtku, Mozon, dakle, tvrtka koja ovdje se bavi od prije određenim radnjama, dezinfekcijom i nekim drugim stvarima, oni su napravili jedan uređaj za proizvodnju ozona kojima, dakle, se može ozonirati prostor, voda i sve ostalo. Tako da smo njih angažirali, krenuli u jedan pilot projekt, testiranje i evo, mogu reći slobodno, već gotovo dva mjeseca mi radimo na tom pilot projektu na razne načine. Po prvi puta smo javnosti to obznanili prošli tjedan u Topuskom, gdje smo prezentirali što taj uređaj može napraviti. Zašto smo se odlučili na ozon? Ozon je, dakle, plin koji uništava viruse, bakterije, puno efikasnije od poznatih sada preparata. Zašto efikasnije? Zato što on prodire u sve moguće, dakle, pore. On ulazi u madrace, on ulazi u namještaj, ulazi u ventilacijske kanale, dakle, gdje klasična sredstva ne mogu ući. Pa s te strane, prvo,
probno testiranje smo imali na vozilima hitne pomoći. Dakle, to se ni ne zna. Dakle, napravljen je test na nekoliko saniteta, klasičnom metodom, metodom ozona, i vidjelo se da su ovi rezultati itekako dobri. Naravno, to je još u fazi istraživanja. Mi nismo tu sami. Mi smo tu stvorili jedan multidisciplinarni tim stručnjaka, zajedno sa našim, dakle, ljudima iz županije, sa našom razvojnom agencijom Simora, koja priprema sada jedan pilot projekt koji ćemo prijaviti na fondove Europske unije. Naravno, tu su na raspolaganju određena financijska sredstva za dezinfekciju, odnosno za borbu protiv korona, protiv virusa. Na taj način želimo i to iskoristiti. Tu je u tom timu, dakle, i su naši liječnici, dakle, i ove koje sam spomenuo, i naravno stručnjaci i profesori sa medicinskog fakulteta. Tu imamo jednog doktora, odnosno dva doktora znanosti koji se bave ovom problematikom, i sada smo na dobrom putu da to razvijemo i taj ozon koristimo za sljedeće. Dakle, za dezinfekciju bolničkih prostorija, od soba, znači pratećih prostorija, kirurški ambulanti, sve što inventara. I prvi test koji smo napravili, smo napravili u jednoj bolesničkoj sobi, naravno testirali i vidjeli da to uspješno se provodi, ali ono gdje ćemo najprije koristiti ozon, to je svakako dezinfekcija kompletnog inventara koji se koristi u bolnici, koji se ne može na klasični način baš kvalitetno dezinficirati, od kolica za prijevoz instrumenata određenih, dakle, opreme koji koristi ne samo liječnici, medicinsko osoblje, medicinske sestre, nego i prateće osoblje u dakle, bolnicama, u domovima zdravlja. I za početak smo uzeli, dakle, tri lokaliteta. Bolnicu, opću bolnicu dr. Ivo Pedišić ovdje u Sisku, ona naravno ima i Jodno, ima i Petrinju, izdvojene pogone, i imamo u lječilištu Topuskom. U lječilištu Topusko preširujemo na ozoniranje naših bazena, dakle, i blatnih kupki, dakle, određenih onih kada koje se koriste, koje se koriste za terapije, za fizikalne terapije. Dakle, dosadašnji način je kloriranje vode u bazenima, klasični način koji je, ajde, možemo reći štetan. Znate i sami kad dođete na bazene, klor je dosta štetan s jedne strane, s druge strane, klor uništava one pozitivne, kvalitetne karakteristike termalne vode. Znači, tu ima puno minerala koji koriste čovjeku, klorom to ubijate. Dakle, ozon nije štetan, nije štetan za ljude, naravno malim količinama, ali u većim količinama vjerojatno bi to bilo drugačije, ali napravit će se istraživanja, zato imamo ovaj tim koji to radi. Nadalje, koristit ćemo u praonicama rublja, dakle, praonice rublja, to je nešto gdje se može koristiti, i sve drugo, dakle, od opreme, pogotovo, dakle, uzeli smo i dom umirovljenika u Sisku, kao jedan lokalitet. Zašto domove umirovljenika? Upravo iz tih razloga, do nedavno je bilo zabranjeno ulazak u domove osobama, ali znate gdje je bio najveći problem da virus ne probije u domove? Preko hrane i preko onog što se unosi unutra. I tu je bio doista, gotovo svakodnevno s ravnateljicama sam se čuo, vodite brigu da nam ne uđe virus, jer onda smo svi nadrapali. To se nije dogodilo zato što smo bili odgovorni, ali na ovaj način, dakle, može se tretirati kompletno hrana, predmeti, naravno da obitelji često puta donose određene stvari svojim starijima koje se nalaze u domu, i tu može biti jedan kontakt i prijenos tog virusa. Evo, mislim da su to dobre stvari koje, evo, na neki način govore na koji način promišljamo, na koji način radimo u ovoj županiji. Uvijek želimo biti inovativni, želimo iskoristiti i znanost, tehnologiju u svim sektorima. Pa nije naš projekt gaming industrije bez veze. Dakle, to je nešto čime se također ponosimo, gdje smo uspjeli u tom projektu, i danas, evo, imamo itekako vidljive rezultate. Župane, ovo je samo jedan segment trenutnog stanja i borbe protiv koronavirusa. Gospodarska situacija, naravno, da nije ista prije i sada. Vi ste poduzeli određene korake kako bi ublažili posljedice krize koje su doista već sada prisutne, a i pitanje je kako će biti kasnije. Svakako, već sam rekao, nismo čekali čak ni odluke nacionalnog stožera, niti naše vlade, nego smo odmah krenuli i u ono što mi možemo sami napraviti.
i prvi korak koji je bio upravo da bi spriječili da nam padnu određeni sustavi. Napravili smo evo u lječilištu da smo odmah 50% ljudi pustili da budu kod kuće u slučaju da nam probije virus, da možemo napraviti zamjenu. Isto tako i u bolnicama. Dakle, to su neki potezi bili koji su bili ključni, nisu trebali, ali danas je lako reći. Kad je sve dobro, da je završilo drugačije, onda bi itekako vjerojatno bilo problema. Najveći problem je u gospodarstvu. Dakle, i tu moram stvarno pohvaliti našu vladu, našeg predsjednika, premijera, gospodina Plenkovića, koji su na vrijeme dali do znanja da će upotrijebiti sve da nam gospodarstvo ne posrne, pogotovo oni najslabiji, a to su obrtnici, i znači donijeli onaj set mjera za ožujak, pa za travanj, za svibanj. Na taj način gotovo 500.000 ljudi je dobilo plaću, a neki su već bili poslodavci otpustili dio radnika. Naravno da mi kao županija nemamo takve instrumente, nemamo takve mogućnosti kao vlada, ali itekako možemo pomoći našem gospodarstvu. U proračunu za ovu godinu mi imamo predviđeno 12 milijuna kuna za pomoć gospodarstvu kroz onih 14 naših mjera, od poduzetničkih kredita, tradicijski umjetnički obrti, pa poticaj za turizam, ovo ono. Znači, kroz takav način koji itekako pomaže malim, srednjim i ostalim, dakle obrtnicima, gospodarstvenicima, OPG-ima koji koriste ove mjere. Mi smo bili raspisali natječaj i za umjetničke obrte, raspisali smo neke druge natječaje, to smo pustili i napravili, dakle, rebalans proračuna. To je, evo, među prvima, mislim da smo u državi napravili rebalans proračuna i na taj način uštedili 19,1 milijun kuna, smanjili proračun u određenim pozicijama, naravno, to je puno stvari koje se nisu mogle odvijati zbog korone, ali smo povećali proračun na poziciji pomoć gospodarstvu za 1 milijun kuna i za turizam 500.000 kuna. Zašto za turizam? Upravo i najavljujem ovim putem sljedeći tjedan promociju jednog filma kojeg smo pripremili za našu županiju, turističkog filma, gdje ćemo pozvati sve novinare, bit ćete pozvani, dakle to će biti 28. četvrtak sljedeći tjedan, gdje ćemo prezentirati taj film, gdje će župan prezentirati sve ono što mi kao županija nudimo u turizmu i napraviti jedan put kratak gdje ćemo vas provesti kroz doista prekrasne destinacije naše županije. To ćemo napraviti u dva navrata. Ovaj prva faza će biti Moslavačka priča, dakle od Moslavine preko Lonjskog polja do Pounja, preko rijeke Save, Skelom i tako dalje. Osmislili smo jedan krasan put, imamo krasna mjesta, krasne destinacije, krasne OPG i sve ostalo. Dakle, na taj način želimo privući turiste u našu županiju. Turizam je prvo što možemo sada sigurno načiniti velike korake, iskorake i privući goste iz Zagreba. Turizam, kakav je bio prošle godine, vjerojatno neće biti i na Jadranu i tako dalje. Ovdje nudimo povoljnije smještaje, manje cijene, sigurnost prije svega. Govorili smo zašto je bitno ta sigurnost, jer garantiramo da na ovom području nema korone. Kada govorimo o tome, ovih 39 koje je bilo zaraženo, uglavnom su, većina je grad Sisak, a ako uzmemo ova ruralna područja, pa tamo od Jasenovca, Lonjsko polje, preko Hrvatske Dubice, Kostajnice, Sunje, pa preko Topuskog, Gline, Dvora, tu nije bilo zaraženo. Dakle, možemo garantirati 100% prostor čist, bez korone, a i evo, imamo prekrasnu prirodu. Što se tiče mjera za gospodarstvo, dakle, to su neke nove mjere smo uveli i raspisali još jedan krug natječaja za umjetničke obrte, jer nam se javilo svega 20 obrta, pa smo raspisali drugi krug, tako da bi mogli to iskoristiti. Jedna mjera koju mi nudimo, a nova je mjera, je 10.000 bespovratnih sredstava, to imamo otprilike 650.000 kuna u našem proračunu, za svakog novo zaposleno, pod uvjetom da, dakle, obrt, malo ili mala i srednja tvrtka, ne otpusti tog radnika najmanje godinu dana i ne smanji broj radnika koji je imao kad je taj radnik primljen.
pod uvjetom da je minimalna plaća preko 4000 kuna. To su uvjeti i svi oni koji budu zaposlili nove moći ostvariti ovu potporu. Naravno, jesu li to potpore za sve firme na području županije koje imaju sjedište? Koje imaju, županije, tako je, za sve firme, dakle za obrte, mala i srednja poduzeća, ne za velika poduzeća ima i druge, dakle mogućnosti, ali ovo je za one najranjivije. Dakle, to su mjere koje evo, mi želimo na neki način pomoći gospodarstvu. Naravno da to nismo samostalno radili, sve se konzultiramo, to smo napravili u suradnji sa Hrvatskom gospodarskom komorom i Obrtničkom komorom, koju zahvaljujem svakako evo, na svemu onome što čine i daju nam određene smjernice. Veliki iznos je planiran, evo koliko ste rekli, 650 tisuća kuna. 650 tisuća kuna, dakle ako uzmemo po 10 tisuća kuna, to je najmanje, dakle, 65 novo zaposlenih. Kroz te mjere, kroz poduzetničke kredite, svake godine vas izvještavamo o tome, uglavnom se kreće da otprilike oko 300 radnika spasimo, koji bi bili otpušteni i otprilike još možda tu negdje 50 do 60 novo zaposlenih se kroz te mjere ostvaruje. Dio ovih mjera, odnosno rebalans proračuna, donesen je na sjednici Županijske skupštine koja je bila elektroničkim putem. Oporba je imala, kao i uvijek, i primjedbe, pa i ove mjere za poticanje razvoja turizma. Kako vi to komentirate? Znamo da je situacija bila takva kakva je. Po prvi puta i mi smo, kao i sve jedinice lokalne regionalne samouprave, održali elektronsku sjednicu, jer naravno sukladno odlukama i mjerama nismo mogli održati normalnu sjednicu. Na toj sjednici bilo je 18 točaka dnevnog reda, uglavnom ona što je najvažnija je naš rebalans proračuna i zbog toga smo najviše išli. Na toj sjednici su donesene neke odluke i neka izvješća o proračunu i ŽUC-a i neki drugi i dio točaka se odnosio na godišnje nagrade onima najzaslužnijima za doprinos i promicanju naše županije. Svakako su to bile točke koje smo morali odraditi, jer tog trena nismo znali kada će se popustiti mjere i kada ćemo moći održati normalnu sjednicu. Ovog trena mjere su popustile i vjerujem da već sljedeća sjednica da će se moći održati pod normalnim okolnostima, da neće morati biti elektronska. Naravno, svi oni koji imaju primjedba i čuo sam, međutim, najveće primjedbe dolaze od onih koji nisu ni sudjelovali na toj sjednici. Nisu se udostojili ni elektronski odraditi tu sjednicu. Dakle, odbacujem bilo kakvu mogućnost da i ove primjedbe kao takve da su argumentirane. Dakle, ja mogu kritizirati svakog, ali vi se niste udostojili ni sudjelovati se, registrirati. Dakle, tu nije trebalo veliki napor dolaziti negdje, nego otkuće na računalo putem maila, dakle, odraditi. Napravili smo, po meni, vrhunski posao. Naša služba, stručna služba, ured župana i sve su napravili da u svakom trenutku, a evo i tu moram pohvaliti predsjednicu skupštine koja je tu sjednicu vodila na svoj način, ovdje smo mi bili prisutni, dakle, u ovoj evo baš velikom kabinetu gdje smo zajedno s predsjednicom, sa pročelnicima koordinirali i donosili određene odluke i pomagali da se ta sjednica odradi na jedan doista, po meni, vrlo profesionalni način. Svakako, svi oni koji imaju određene primjedbe, bilo bi dobro, bar da se onda pojave, a ne kasnije, dakle, špekuliraju, ali to je, evo, populistički način razmišljanja i u ovim danima, dakle, i te korone, pokušavalo se pronaći bilo kakvu, možda, grešku i u koracima i to na neki način potencirati. Nažalost, na takav način se ne može raditi. Mi se ne obaziremo na to, nego svjesni smo da radimo dobar posao, da radimo nešto što je u interesu svih nas. Župane, pred nama je i dan Sisačko-moslavačke županije. Hoće li on, imate li možda već informacija, biti ponešto drugačiji nego dosadašnjih godina s obzirom na stanje? Apsolutno. Dan županije, koji je 11. lipnja, bit će održan na drugačiji način. Prije svega morat ćemo ga pomaknuti. 11. lipnja je i Tijelovo, dakle, blagdan i zbog toga ćemo morati pomaknuti na neki drugi dan. On će biti naravno u manjem obimu nego je to bilo uobičajeno. Uglavnom održat će se, vjerujem, u nekom manjem obimu
i neka svečana sjednica sa brojem ljudi koji će moći biti prisutan, i to vjerojatno u Trebarje, u rodnom mjestu braće Radić. Prije toga ćemo svakako obići naše groblje i kontrobu, položiti vijence i zahvaliti svijeće za naše poginule branitelje, za sve one koji su stvarali Hrvatsku. Nakon toga, dakle, u Trebarjevu, kod spomenika braće Radić, ćemo također položiti vijenac, zapaliti svijeće, imati svetu misu u Martinskoj Vesi i nakon toga imati u desnom Trebarjevu, tako je dodjelo ovih nagrada i neku sjednicu u skraćenom obliku. Evo i samo za kraj, nagrade među ostalima, evo predložena je doktorica Tonka Jozić na Linz, pa evo i naša kolegica jedna iz medija. To je prvi put koliko se ja sjećam da evo na ovaj način se zahvalit će se i onima koji su sudjelovali u ovoj borbi protiv korone. Je, evo tu je nekoliko osoba upravo koje su, tu je doktorica Tonka Jozić Novinc i odjel za infektologiju koji će dobiti godišnje priznanje za doprinose u borbi protiv korone. I tu su neki ljudi, jedna vaša kolegica, Karmen Valenta, evo ja ću spomenuti, gospodin Nikica ili Nikola Perković, dakle, dugogodišnji sportski društveni djelatnik ove županije, dobit će nagradu za životno djelo. Evo, to su ljudi koji sigurno su puno doprinijeli za razvoj ovog grada, razvoj ove županije, i ovo je najmanje što im možemo reći hvala. Hvala i vama, župane, na gostovanju emisije. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti i do iduće prigode, lijep pozdrav.